Večeras organiziramo stručni skup. Naime, nekoliko ljudi koji su u svijetu i u prostoru fotografije, riječke fotografije, trebamo napraviti povijesnu dimenziju, vremensku dimenziju riječke fotografije. Dakle, od 1897. od te prve hobističke udruge koja je organizirana u društvu prirodnih znanosti, pa do sada. Fotografija se odvijela na dva plana, na dva koloseka, na dvije platforme. Jedna profesionalna koja je osnivana iz komercijalnih razloga, to su fotografski studiji koji su snimali za novac, i imamo drugu platformu, hobističku, ljudi koji su imali svoja zanimanja, svoje profesije, ali su osnivali fotografsku udrugu jer je fotografija kao kreativna platforma zanimala. I dakle, mi ćemo pričati o ovoj drugoj platformi. Kao nosilac ove ideje je Fotoklub Rijeka, jer on ima najduži kontinuitet njegovanja te vrste fotografije u gradu Rijeci. I svi fotografski autori iz grada Rijeke u posljednjih stotinja godina prošli su kroz ovaj klub i klub im je bio glavno utočište i glavni potpuri za njihovo stvaranje. Dakle, tud ideja da prikupimo ljude koji se bave područjem fotografije, da vidimo da li se mijenjala svijest u društvu, a jeste, na koji način i kakva je pozicija današnje fotografije u odnosu na prije 50, 70 ili 100 godina. Vidimo da je ogromna razlika. I to je cilj. Više taj formalni, organizacijski, društveni kontekst fotografije, ali ja vjerujem da u nekom drugom našem stručnom susretu da ćemo pričati o vrijednostima riječkih autora, riječkih fotografija i tako dalje. Pa tako je, naše iskustva kao nastavnika su zapravo različita i fotografiju ne možete izbjeći niti u drugim predmetima koji se predaju na sveučilištu, zato što je to, kao što ste i sami rekli, upravo mediji 21. stoljeća. No, studenti dolaze sa različitim predznanjima, različitim iskustvima u području fotografije. Neki su izuzetno dobro informirani i uvjetno rečeno obrazovani u raznim klubovima, različitim tečajevima koje su pohađali i preko naravno svojih vlastitih iskustava, a drugi zapravo to samo koriste eventualno na nekakvoj razini samo za dokumentiranje vlastitih radova, steknu elementarne informacije o fotografiji i dakako čak ih i ne interesira toliko koliko mi mislimo da bi zapravo ih trebalo interesirati to područje. U kontekstu razgovora i predavanja o fotografskom pokretu u Rijeci kroz stoljeća govorim o počecima organiziranog fotoamaterizma, dakle o kraju 19. stoljeća, o fotografskoj sekciji Kluba prirodnih znanosti u Rijeci koja se osniva 1.1.1897. U uvodu ću nešto reći o fotografiji, o početcima fotografije u Rijeci uopće, onda ću reći o osnivanju kluba, o glavnoj poetici Kluba prirodnih znanosti, fotografa Kluba prirodnih znanosti i o zanimljivom tumačenju i knjizi koja je nastala kao izraz te poetike, sve do pojave novih amatera, novog drugog vala ranih riječkih amatera, to su planinari koji se okupljaju oko planinarskog društva Kluba Alpino Fiumano i već 1908. počinje nova generacija, dakle završava se to prvo doba. Prvi fotograf za koga znamo da je bio u Rijeci, dakle prvi fotograf uopće koji se pojavio, prvi čovjek koji se pojavio s fotografskom opremom je izvjesni Eduardo Cifer. Taj Cifer je bio dakle tipist naravno i on u Rijeci je trgovac koji dolazi sa motivom da proda ono što radi, ono što zna. Dakle, putujući trgovac, putujući fotograf, očito dakle nisu u prvom planu umjetničke i kreativne ambicije, nego su zanatske i poslovne.